Profesor Jusić. 1992. godine, da li ste vi živjeli u Sarajevu? Da. Ja sam radio u kompaniji Šipad koja se bavila proizvodnjom i prodajom namještaja po cijelom svijetu, a ja sam konkretno radio na poslovima izvoza namještaja za skandinavske zemlje. Tokom 1994. godine, da li ste vi živjeli u Sarajevu? Da. U vremenu kada je dogovoreno primirje za grad Sarajevo, radili su tramvaji i tada sam uvijek, dok su radili tramvaji, koristio tramvaj kao prevozno sredstvo do svog radnog mjesta. Uvijek je postojala nelagodnost i određeni strah da se nešto može desiti na putu prema poslu i nazad. Bio sam jedan puta neposredno svjedok pucanja na tramvaj kada sam lakše i sam ranjen. I također bio sam jednom svjedok napada na tramvaje, ne na tramvaj koji sam se ja nalazio, nego na tramvaj koji je bio negdje u blizini moga tramvaja, koji dolazio iz suprotnog pravca. Teško mi je reći tačan datum, ali to je mogao biti kralj proljeća i početak ljeta, negdje, dakle, 6. mjesec 1994. godine. Ja sam završio posao negdje oko 17 časova i ušao sam na stanici koja je najbliže mome radnom mjestu. Dakle, incident se mogao desiti tu negdje desetak minuta prije ili poslije 17 sati. U tramvaj sam ušao preko puta zgrade predsjedništva Bosne i Hercegovine, to je ulica Maršala Tita. Tramvaju nije bilo mnogo putnika, procjenjujem da ih je bilo između 15 i 20. Ja sam osjetio jedan snažan udar metka u tramvaj, dakle jedan pucanj, nešto kao manja eksplozija, eksplozija manjeg intenziteta. Primijetio sam odmah iza mojih leđa osobu koja je bila sa dječakom, vidio sam krv, nisam mogao u tom momentu, nisam vidio ko krvari od njih dvoje, uglavnom bilo je dosta krvi. Ja sam potom osjetio da sam također pogođen u desnu nogu, u list desne noge. I primijetio sam djevojku sa moje, koja je stajala sa moje desne strane na nekih metar, ne tako nedalje, da je također krvarila iz ruke. Bila je dosta dramatična situacija, putnici su joj reagovali na prirodan način. Svi smo polegali potom u tramvaju, dalje pucnjave nije bilo, to je bio jedan pucanj. Ono što mogu reći da je da sam osjetio miris baruta u tramvaju, da je tramvaj nastavio da se kreće, dakle nije se zaustavio, sljedeći otprilike kilometar kada je stanica, gdje je stanica koja se zove Pofalići, i u stvari mjesto na kojem sam ja trebao da izađem ili tu živim, stajao je na mjestu koje je pokriveno školom, ima jedna škola i crkva, tako da je to mjesto gdje se zaustavio pokriveno u odnosu na položaje vojske, srpske vojske na području Grbavice. Ja sam imao dovoljno prisebnosti da pokušam vidjeti mjesto gdje je pogođen tramvaj i uočio sam da je taj metak, ne znam iz kojeg streljiva, pogodio tramvaj, ako govorimo u pravcu kretanja, da je taj metak pogodio lijevu stranu tramvaja i da je bio nekih desetak centimetara ispod prozora zadnjeg dijela, prvog dijela tramvaja, dakle. Metak je mogao doći sa pozicija dijelova Sarajeva
koji se zovu jevrejsko groblje ili nekog drugog dijela koji okružuje dio jevrejskog groblja na obroncima planine koja se zove Trebević, znači u tom regionu. Jedan dio putnika je izišao na istoj stanici, a pretpostavljam da je jedan dio putnika ili možda čak i novih putnika, to je zaista teško odgovoriti, ali to su momenti u kojima puno ne obraćate pažnju na te stvari. Ja sam obratio pažnju da vidim gdje je metak ušao, ja sam obišao tramvaj i vidio ulaznu rupu metka. U neposrednoj blizini nalazi se hitna medicinska stanica kojoj sam se obratio za pomoć. Spomenuli ste da je bio još jedan incident sa tramvajem kojem ste bili očevidac. Kad je to bilo? To je bilo također negdje u proljeće 1994. godine. Između ta dva događaja nije bilo velike vremenske razlike. Blizu su se desile. Sad, da li je to šesti, sedmi mjesec, također ne mogu da se tačno izjasnim. Tramvaj u kojem sam ja dolazio također iz grada, nakon završetka radnog vremena, je se zaustavio na stanici Pofaliće. Ja sam izašao iz tramvaja i u tom momentu kada sam izašao iz tramvaja čula se strašna rafalna paljba i čuo sam prasak, udare metka od metal, od asfalt automatski sam potičao preko ceste i prema sljedećoj, prema zgradi gdje sam želio da nađem, da se zaštitim. Paljba je došla iz pravca Grbavice preko mosta Bratstvo i jedinstvo. U to vrijeme se taj most zvao most Bratstvo i jedinstvo. Ja sam, dakle, već u tom trenutku izašao iz stana u kojem sam se nalazio i trčao sam prema zgradi koja se nalazila na cesta, pa jedna zelena površina i ta zgrada nekih 50-ak metara od mjesta gdje se zaustavio tramvaj. Na putu prema toj zgradi vidio sam jednu djevojčicu od Koliko je godina otprilike imala ta devojčica? 90. Devojčica od 90 godina htio sam je da puže ulicom. Ja sam uvijel naručje i kroz pasaž zgrade koja se nalazila ispred nas, ja sam iznio kroz taj pasaž, ona je bila ranjena. I u tom trenutku vrlo brzo se našao se neki automobil, ja ne znam ni osobu, ni automobil, ni ko je tu bio, ali svega 300 metara je hitna medicinska pomoć i ja sam zamolio tog vozača da djevojčicu odveze u ambulantu, posljedice nisam nikad imao dalji kontakt sa tom osobom, sa tom djevojčicom, ne znam krajnji rezultat. Koliko je bila teško ranjena, da li je bila teško ranjena ili ne, ali ne znam. Taj automobil je odvezao djevojčicu u ambulantu. Da li biste vi, gospodine, mogli da posvjedočite i o jednom incidentu koji se desio u blizini željezničke stanice u Sarajevu? Ja sam se nalazio u predjelu Sarajevske željezničke stanice, glavnog kolodvora stanice, i to na onom njenom izlaznom dijelu gdje se
parkiraju vagoni, odnosno lokomotive koje nisu u trenutnoj upotrebi, mada je željeznički saobraćaj u gradu Sarajevu znatno ranije obustavljen. Ja sam samo vidio da je čovjek očito pogođen nekim metkom i da se je srušio. I vidio sam dvije ili tri osobe koje su mu prišle i izvukle ga malo od mjesta gdje je pogođen da ga zaklone i sebe i njega, i da je dalje tog stvari bio takav da je na tom mjestu i dalje vršena paljba, tako da mu se nije moglo prići uz namjeru jednog automobila koji se tu našao da se priđe, da se ranjena osoba smesti u automobil i vjerovatno prebaci do bolnice. Vidio sam reakcije ljudi koji su se nalazili oko ranjenog čovjeka. I to je bilo od mene udaljeno nekih 60, 70, 100, 70 metara, 50, tako, ne znam tačno. Tada je sa mnom bila u pratnji sestra moje supruge, koju smo izgubili također u proljeće 90. mjesec ili dva prije tog događaja. Ja sam je pratio to vrijeme u bolnicu i čuli smo, ne znam da li je prema nama otvorena vatra ili prema nekim drugim ciljevima, ali sam jasno čuo zvižduke metaka koji su dosta blizu prošli iznad naših glava. I kada smo se sakrili ispod jednog vagona i čekali povoljnu priliku da se izvučemo odatle, mi smo krenuli ne putem tim, nego smo koristili ovo brdo tu i negdje okolo smo išli. Ja sam kasnije iz nekih pozicija prema bolnici okrenuo se iz ovog pravca i vidio sam da se gornji dijelovi nebodera koji se nalaze na grbavici. Molim vas da na karti, da to pokažete na karti koja je sa vaše desne strane, kako bismo i mi vidjeli šta vi pokazujete. Grbavica, cijelo grbavice, grbavica 1 i grbavica 2.